SDP-ov ili Milanovićev zaokret u HDZ-u dočekuju s podsmjehom. Ma on će se učlaniti u HDZ na kraju, on bi na to pristao, možda i u Most. Mislim, pa to je nevjerojatno, znači taj čovjek sve spreman. Moram reći da, postaje mi simpatičan u tom svom nesnalaženju. Kažu, važne su im samo fotelje. S obzirom na potrebe SDP-a, mislim da oni šeću tim salonom namješta i gledaju svi foteljice kako koju spasiti, kako još koju možda zgrabiti. Neku manju, do duše, nisu mogućnosti da trosjede, dvosjede, ne znam kakve komade hvataju, ali možda kakav štokarlić ili neki trosjed možda to oni gledaju. Da. Iz SDP-a uzvraćaju HDZ ima figu u džepu. U svakom slučaju, to je očito da smo puno direktniji i iskreniji od HDZ-a, da HDZ cijelo vrijeme mulja. Žestoka bitka vodi se i na Facebooku. Glavni tajnik HDZ-a Milijan Brkić piše: predsjednik SDP-a nudi sve samo da bi ostao na vlasti. Gospodina Milanovića ne zanima ni Hrvatska ni boljitak hrvatskog puka, već njegova fotelja, vlasti i SDP-ova kriminalna hobotnica. Vidljivo je, to kažu u Milanovićevu pismu Mostu, koje kažu u suprotnosti s odlukom glavnog odbora stranke. Arsen Bauk odmah uzvraća, piše da HDZ krši vlastita pravila, jer odluke o koaliranju treba donijeti Nacionalno vijeće stranke. Zaključak o prihvaćanju prijedloga Mosta u ponedjeljak donijelo je predsjedništvo HDZ-a, za koje bi se moglo reći da je za to neovlašteno tijelo. Iz HDZ-a poručuju da je Nacionalno vijeće nakon izbora ovlastilo predsjednika HDZ-a da pregovara samostalno. Ministra Bauka pozivaju da objasni javnosti gdje se sastalo, kako kažu, fantomsko predsjedništvo SDP-a. Sve više me ovo podsjeća na jedan običan reality show